Danas ćemo vam pokazati kako smo u stanu od 100 kvadrata opremili kuhinju u prostoru otvorenog koncepta. Ovdje je riječ o novogradnji, a dnevni prostor podijeljen je u dva dijela. U jedan ćemo smjestiti dnevni boravak, a u drugi, koji zauzima nešto manje od 20 kvadrata, kuhinju i blagovaonicu. To nam je više nego dovoljno za veliku kuhinju, otok i blagovaonicu s barem 6 sjedećih mjesta, baš kako klijenti žele. S obzirom na kvadraturu, nije nam bio problem slijediti sve želje koje su nam klijenti dali. Odluka je pala na linearnu kuhinju duž zida koji nema otvora. Kuhinski aparati i radna površina bit će bliže prozoru iz praktičnih razloga, dok ćemo u blagovanski dio smjestiti zatvorene elemente. Da bismo prostor maksimalno iskoristili i da bismo mogli zadovoljiti sve želje klijenta, blagovanski stol smjestit ćemo u produžetak šanka, ali ćemo ga prilagoditi visini blagovanskih stolaca. Nakon što smo odredili položaj kuhinje, klijentima smo predložili dvije varijante izvedbe. Jednu s vratima koja skrivaju kuhinski dio i jednu otvorenu. Odluka je pala na drugu, pa možemo krenuti s definiranjem materijala. Budući da je riječ o dovoljno velikom prostoru, a klijenti žele suvremen izgled s prizvukom industrijskog, odlučili smo se za crne dekore. Posebnu pozornost posvetili smo odabiru materijala za radnu ploču, a izabrali smo laminam koji smo koristili i kao zidnu oblogu i kao materijal od kojeg će stolar napraviti stol. Kada su fronte u pitanju, odluka je pala na pet mat i to zbog završnog mat izgleda. Stolar je napravio krojnu listu, stiglo je sve naručeno i vrijeme je da počnemo sa slaganjem. Budući da je riječ o visokom katu, dio elemenata unesen je pomoću krana. Može, idemo u zrak. Uz elegantnu i suvremenu kuhinju u crnom dekoru kombinirali smo urbanu tapetu živih boja, koja je uz obradu stropa i rasvjetu naglasila industrijski stil. Sve smo utoplili narančastom tkaninom na blagovanskim stolcima. Iza nas je jedan netipični projekt hrabrih vlasnika koji vole industrijski stil, kombinaciju komplementarnih boja i suvremen izgled. Jako sam zadovoljna kako je ispalo, a sigurna sam da će i oni u ovom prostoru stvarati brojne lijepe uspomene. Mladen, ova je jedna od hrabrih kuhinja koje smo u posljednje vrijeme radili. Stvarno vrlo hrabra, ovako na prvi tren gleda sve crno. Ali nije tako. Da, nije tako i to je jako trendi sada. Slažem se, znači crna je u kombinaciji s ovom intenzivnom plavo ljubičastom bojom i fenomenalnom tapetom. Totalno, otkačenom, tako je da. Ovdje ste koristili laminam, Ardezia Nero, izuzetno novi dekor, izuzetno interesantne površine, malo hrapave. U kombinaciji sa pet matom, glatkim matom, super. Ono što je zgodno, koristili smo laminam iza ploču stola za blagovanje i to smo sve skupa sljubili, skombinirali sa kvarcom u ovoj interesantnom boji, tako stvarno je ludo, ludo. Ono što je ovdje super, u stvari sve jako jednostavno za održavanje, pogotovo kvarc. Tako je, da. Može se, sigurno će dugo vremena trajati, može se obnavljati po potrebi sve. Biće zadovoljni. 100%.